Danas ulažem 100 dolara u čak 6 kriptovaluta i zato ostanite u ovom videu, vidimo se nakon 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako ste možda novi, onda ne znate da svaki petak ovdje ulažem 100 dolara u kriptovalute sa ciljem da lijepo napunim jedan portfelj 52 tjedna. I da onda vidimo kako će se on ponašati u jednom tamo budućem bulu kad baš sve eksplodira na najjače. Svi se nadamo jeli? da vidimo kako će se ponašati. Ako još niste slobodno se pretplatite na ovaj kanal, subscribe potpuno besplatno ovdje donosimo najnovije vijesti informacije iz kripto svijeta svakodnevno. I naravno važna napomena, svi članovi kanala večeras u 8 sati navite Budelicu imamo live stream samo za članove kanala. Tako da vidimo se večeras i nemojte zaboraviti, www. Točka, .io, to je naš portal, također osim YouTube kanala gdje prenosimo najnovije vijesti iz kripto svijeta, tako da tu i tamo bacite oko i na portal. Sada se bacamo na mjenjačnicu Bybit, mjenjačnicu na kojoj radimo svaki petak ovu tehniku ulaganja, sam pogled na asset nam govori da smo u plusu. <laughs> Volio bi da nismo, ali nažalost jesmo, evo 126, dolar, uh, 126 dolara smo gore uh, do sada, 38. epizoda, znači sa ovim današnjim ulogom to 3800, nadao sam se nekako duboko u sebi da će ovo još potrati, još uvijek se za ovu rubriku nadam da ćemo doživjeti još neki slom, još neki krah još neke velike negativne vijesti i tako dalje, volio bi naravno volio bi da kupujemo po povoljnim cijenama, ne samo ja nego i, i svi vi, međutim vidjet ćemo šta će vrijeme pokazati, mi smo tu da kupujemo svaki petak, a sada ako se dogodi, kakva panika, ako padne super, kupovat ćemo povoljnije ako ne, ako sad eksplodira sve gore, odlično, već imamo neke dobre pozicije, tako da, ali dobro, idemo mi na naše prve, na naše prve kupovine, idemo na, idemo na spot trading, H, moram reći, moram reći, moram reći, obavezno, ovo samo ja pokazujem što ja kupujem nije savjet, nije nagovor za kupovinu, kripto tržište je rizično, vi za sebe napravite uvijek vaše vlastito istraživanje prije bilo kakvog ulaganja. Ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti nikad financijski, niti kripto savjet. Pr moja prva kupovina danas, XLM trenutno na 11 lagano centi uh, pleše, ja ću danas staviti 10 dolara u XLM, a moja iduća kupovina ide odmah da ne gubite puno vremena, link. Idemo na link, lagano link je imao neke lijepe skokove u posljednje vrijeme. U link stavljam chain link znači 10 dolara. Nakon čaj linka idemo na Fantom, dodaćemo si malo Fantoma, volimo Fantom, volimo dodavati Fantom cijelo vrijeme, kao što vidite i ovdje Fantom imao, možemo slobodno reći lijepi skok, sa ovih 0.17 je išao, međutim kupovali smo ga mi po svim tim cijenama, međutim dodaćemo sada 10 dolara Fantoma i danas, buy Fantom, buy. Idemo sad na, na najveću kupovinu danas, od kardana očekujem, očekujem lijepe stvari tako da ćemo danas staviti 40 dolara na Cardano, 140 komada by Cardano. Idemo dalje na iduću kupovinu. Bitcoin na Bitcoin stavljamo 20 dolara da ispoštujemo kralja. Onda idemo dalje. EGLD. Na EGLD ćemo staviti 10 dolara. Buy EGLD Bye. Nema više ljudi, svih sto sam potrošio. I još jedna stvar prije nego što odete na www.kriptoteme.io, dajte jedan jedini like, puno ćete podržati tako i ovaj video i ovaj kanal. Vidimo se večeras u live streamu samo za članove u 8 sati. Pogledajte neke zaostatke na kanalu ako niste i vidimo se uskoro.